Želite li vidjeti zašto su alpake u tako malo vremena postali izuzetno popularni kućni ljubimci? Radi li se o njihovoj dobroti, ljepoti, novcu od prodaje runa ili ima nešto posebno o ovim životinjicama? Zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojem Instagram ili Facebook profilu pomoću tipkice podijeli ispod videa, jer su informacije koje ćeš vidjeti o alpakama toliko fascinantne da će te prijateljice i prijatelji voljeti zbog toga. Sada slijedi top 10 činjenica koje niste znali o alpakama. 10. Alpake imaju terapijsko djelovanje. Iako je mnogim ljudima još uvijek najpoznatija terapija vezana uz pse, danas sve više bolnice i terapijske ustanova uvode terapiju alpakama. Zašto? Većina ljudi nakon mažnja s alpakama postanu sretniji te se bolje osjećaju i otvoreniji su za sve. Jesu li alpake opasne životinje? Ne, alpake su pitome, izuzetno dobre i bezopasne životinje te čine vrlo ugodno društvo. Alpake ne grizu, nemaju oštre zube ili kandže. Njihovi pokreti vrlo su graciozni i gotovo da nema nikakve šanse da se zalete u bilo koga. 9. Alpake imaju hipoalergensko i skupo runo. Vlakna alpake topla su i ne svrbe za razliku od opće vune. Nedostaje mu lanolin što ga čini hipoalergenim i omogućuje obradu bez potrebe za visokim temperaturama ili oštrim kemikalijama pri pranju. Postoji li više pasmina alpaka? Postoje dvije pasmine, Lakaja koja ima li pršavu dlaku sličnu plišnom medvjediću i čini 90% svih alpaka, te Suri s dugom valovitom dlakom koja visi s njezina tijela. Kolika je cijena runa alpaka? Cijena runa znatno se može razlikovati ovisno o dobi, boji, vrsti alpake, kvaliteti i mjestu prodaje. Cijena runa kreće se za super kvalitetu runa od bijele alpake oko 100 kuna za 1 kg runa, srednju kvalitetu runa oko 50 kuna za 1 kg i najmanju kvalitetu runa oko 4 kune za 1 kg. Dakle, cijena runa je velika, a potražnja sve veća zbog izvrsnih karakteristika. 8. Otporni su na vodu. Baš kao i vuna, vlakna alpaka je vodootporno. Ovi atributi čine da se alpakino vlakno doživi lakšom od vune, ali toplijom od pamuka u hladnoj i vlažnoj klimi. Dolazi li vlakna alpaka u više boja? O da, čak 22 boje i stotine raznih nijansi. 7. Otporne su na plamen. Tehnički, njihova su vlakna otporna na plamen. Točnije, udovoljavaju standardima strogih ispitivanja Američke komisije za sigurnost potrošačkih proizvoda kao klasa 1 vlakna za upotrebu u odjeći i opremi. Dolaze li već tvoji prijatelji iz društvenih mreža pogledati video? Ako ne, još stignu, ali ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. 6. Alpake su vrlo popularne. 1984. godine mala je skupina uvoznika dovela pažljivo odabrano stado u Sjedinjene Države i Kanadu. Sjevernoameričko stado poraslo je s nekoliko alpakica u zoološkim vrtovima i na privatnim farmama na oko čak 20.000 alpaka. Čime se hrane alpake? Alpake uglavnom jedu travu ili sjeno. Alpake ne jedu toliko hrane kao većina drugih životinja njihove veličine. U prosjeku alpaka dnevno pojede kilogram sjena uz otprilike šalicu dodatne hrane. Mnoge alpake, posebno trudnice, imat će koristi od dodataka prehrani i minerala ovisno o lokalnim uvjetima. Alpake također zahtijevaju pristup velikoj količini svježe vode za piće. Alpake imaju svoj praznik? Vjerovalo ili ne, tako je! National Alpaca Farm Days obilježava se tijekom posljednjeg praznika u rujnu svake godine. 5. Alpake gotovo uvijek na svijet donose mališane ujutro. To je povezano i sa životom u visokoj pustinji u Južnoj Americi gdje su temperature noću vrlo hladne. Budući da ujutro imaju svoje bebe, mališani će imati cijeli dan da se osuše, započnu hodati i hraniti se od majke prije nego što temperature počnu padati. U 90% slučajeva nije potrebna ljudska intervencija. Ženke nakon razdoblja skotnosti od 240 do 345 dana kote najčešće jedno mladunče. Koliko dugo alpake žive? Alpake žive najčešće 15 do 20 godina, a rekord nosi najstariji alpaka sa 27 godina. 4. Nije dobro imati samo jednu alpaku. Nikako nije u redu posvojiti jednu alpaku bez ikakvog kontakta sa ostalima. Naime, one imaju snažne instinkte stada, te im je potrebno društvo ostalih alpaka kako bi uspio živjeti sretno. Alpaka mora biti u stadu od minimalno 3 alpake zajedno. Beba mora ostati sa majkom bez razdvajanja minimalno 6 mjeseci. Sada slijede top 3 činjenice koje niste znali o alpakama, pa krenimo! 3. Alpake se obožavaju sunčati.
Leženje u polju i upijanje sunca omiljena im je aktivnost. Iako zapravo zvuči jako jednostavno, ovo je dobro znati, pošto u takvim položajima često izgledaju kao da su mrtve. No ne brinite, one su jako dobro i uživaju čak i više od vas. Drugo, alpake komuniciraju neverbalnim znakovima i zvukovima. Alpake obično pljuju kad su u nevolji ili se boje i koriste repove za izražavanje osjećaja. One također proizvode nekoliko vokalizacija za komunikaciju, buku tutnjave, visoko cviljenje, kliktanje i još mnogo toga. Svi članovi deva koriste pljuvanje kao sredstvo negativne komunikacije. One postaju posesivne oko hrane i na taj način mogu iskazati neugodnost pljuvanjem u druge alpake za koje smatraju da napadaju svoju hranu. Pljuvaju i na ljude. S vremena na vrijeme alpake namjerno pljuju po ljudima, ali češće je da se ljudi nađu u unakrsnoj vatri između alpaka, tako da je najbolje proučiti njihovo ponašanje i naučiti izbjegavati najugroženije situacije. Sada su jedin najvažniji razlog zašto su alpake omiljeni kućni ljubimci vlasnika diljem svijeta. Spremni! I prvo, alpake su jako inteligentne i druželjubive. Osim što izgledaju preslatko, ova divna stvorenja zapravo su jako inteligentna. Pametne su i lako ih je trenirati kad su još mlade. Neki vlasnici ih čak uče i provođenju kroz prepreke, pa ih se može često vidjeti i na natjecanjima. Alpake i drugi kućni ljubimci? Da, alpake su prijateljske, nježne i znatiželjne životinje koje mogu činiti izvrsne kućne ljubimce. One imaju snažan instinkt stada i vole živjeti u društvu drugih alpaka, iako mogu živjeti i pored drugih vrsta, uključujući kućne ljubimce, koze, lame i ovce. Dakle, onaj prvi dojam koji steknemo kada vidimo ovu preslatku životinju svakako nije u ovom slučaju pogrešan. O njihovom dobrom karakteru i inteligenciji svakako govori podatak da sve više zdravstvenih ustanova želi angažirati upravo alpake za pomoć kod terapija. Sa ovim prekrasnim životinjama izvana i iznutra valja tako i postupati. Ako te je video oduševio, pozvam te po posljednji puta da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku, Instagramu ili drugim društvenim mrežama, te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Ako znaš za još neke činjenice o alpakama, želiš nešto komentirati ili imaš prijedlog, svakako ostavi komentar ispod videa. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najegzotičnijih kućnih ljubimaca, te top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!